Da. Dobar dan vama i gledateljima. Odmah na početku pitanje, koja je razlika ovakvog modela izlaska na izlaska na izbore u odnosu na klasičnu koaliciju? Pa mi smo današnjim odlukama središnjih tijela Hrvatske demokratske zajednice željeli pokazati da je Hrvatska demokratska zajednica stožerna stranka. Dakle, odlučili smo se za model po kojem HDZ na nacionalnoj razini na izbore izlazi samostalno, a po potrebi ćemo po izbornim jedinicama dogovoriti suradnju s pojedinim partnerima. To je jasno, ali koja je razlika? Bilo je takvih situacija dok je bila koalicija? Pa domoljubna koalicija više ne postoji. Izlaskom HSS-a ona je trajno završila i ovdje se radi o tome da HDZ želi pokazati i svoju snagu kao stožerna hrvatska stranka, ali isto tako spremnost da s onim koalicijskim partnerima s kojima može pronaći zajedničke interese, iziđe u pojedinim izbornim jedinicama. Što će to značiti ako dođe do slaganja izvršne vlasti? Hoće li sudjelovati itko drugi? Kada do tog trenutka dođemo, onda ćemo naravno ponovo razgovarati sa našim partnerima, ali sasvim sigurno sa onim političkim strankama s kojima ulazimo u ove izbore, s njima ćemo razgovarati i nakon izbora o mogućem sudjelovanju u izvršnoj vlasti. Dakle, neka velika razlika zapravo i nema, a kad govorimo o tim partnerima, koja je onda... Kome su zapravo vrata potpuno zatvorena, kome otvorena? Čuli smo, u igri je i Drago Prgomet i Milan Kujundžić. To je vaš zaključak da je to slično. To nije slično. Dakle, ovdje se radi o tome da HDZ izlazi na nacionalne izbore samostalno. Ali po pojedinim izbornim jedinicama imamo partnere. Sjetite se, na prošlim izborima, na svim izbornim listama i na nacionalnoj razini izlazili smo kao jedna velika koalicija. Dakle, ovdje je došlo do jednog zaokreta. Što se tiče naše otvorenosti, mi smo spremni na razgovore, mi želimo razgovarati, ali ne pristajemo ni na kakvu trgovinu, a još manje na ultimatume. Oni koji postavljaju ultimatume ili ucjenjuju, ti ne mogu biti naši partneri. Dobro, znamo da je tu Drago Prgomet, Milan Kujundžić, Jadranka Kosor. Hoćete li nju zvati? S gospođom Kosor se nije razgovaralo i u ovome trenutku ta opcija nije otvorena. Uopće to, niste o tome razmišljali, znate da se ona na neki način nudila kao... Pa HDZ razgovara sa puno stranaka i sa puno pojedinaca, stručnjaka. Ljudi su zainteresirani surađivati sa HDZ-om. Međutim, u ovome trenutku surađivat ćemo sa onima za koje procijenimo da mogu koristiti ne samo HDZ-u, nego i u budućnosti u radu vlade, a time i razvoju Hrvatske. Kad govorimo o slaganju lista, mnoga se imena spominju da ih više neće biti na tim listama. Je li to točno? Željko Reiner, Josipa Rimac, Tomislav Karamarko? Ma u ovome trenutku još je rano govoriti o listama, danas smo utvrdili principe, radimo na izbornom programu, isto tako naš izborni stožer vrlo intenzivno radi.